Podravka je svoju društvenu odgovornost potvrdila još jednom, odlučivši stipendirati školovanje 15-godišnjakinje Katarine Milinković, štićenice Zagrebačkog doma za djecu A.G. Matoš. Ugovor o stipendiranju uručio je predsjednik uprave Podravke Zdravko Šestak. Uprava Podravke donijela je odluku da se za vrijeme srednjoškolskog obrazovanja Katarini dodijeli mjesečna stipendija u iznosu 2000 kuna, te da joj se omogući obavljanje praktične nastave u Podravkinom kulinarskom centru, budući da je upisala u ugostiteljsku školu Slava Raškaj u Zagrebu. Inicijativa za stipendijom došla je od tima koji je zadužen za realizaciju projekta Čokolino Višebojac, a jedan od razloga bio je i njezina izvrsnost koju pokazuje na sportskim terenima jer trenira odbojku, a i pobjednica je prošlosezonskog Čokolino Višebojca te njezin socijalni status. Podravka je izrasla na izvrsnosti koju ćemo nastaviti njegovati i u budućnosti, rekao je predsjednik Šestak, naglasivši kako mu je drago na okupu vidjeti toliku mladost na kojoj će počivati naša kompanija, ali i zemlja u kojoj živimo. Imam 9 braće i sestara i pola iznosa dijelit ću s njima, dok će drugu polovicu štedjeti, vidno uzbuđena izjavila je Katarina. Predsjednik uprave sportskih novosti Zvonimir Boban uručuje Katarini sportsku opremu, poklon rukometnog kluba Podravka Vegeta, te je ujedno najavio novu sezonu Čokolino Višebojca koja počinje 25. rujna u Županji.